Evanđelje po Ivanu, 14. poglavlje. Neka se ne uznemirava vaše srce. Vjerujte u Boga i u mene vjerujte. U kući oca mojega mnogo je stanova. Da nema, zar bi vam rekao, idem vam pripraviti mjesto. I kad odem i pripravim vam mjesto, opet ću doći i ke sebi vas uzeti, da i vi budete gdje sam ja. A kamo ja idem, put znate. Rekne mu Toma, Gospode, ne znamo kamo ideš, kako možemo znati put? Odvrati mu Isus, ja sam put i istina i život. Niko ne dolazi k Ocu osim po meni. Ako ste upoznali mene, i Oca ćete mojega upoznati. Ali od sada ga poznajete i vidjeli ste ga. Rekne mu Filip, Gospode, pokaži nam Oca i to nam je dosta. Odvrati mu Isus, zar me još nisi upoznao, Filipe, a toliko sam vremena s vama. Ko je vidio mene, vidio je Oca. Kako da ti kažeš, pokaži nam Oca? Ne vjeruješ li da sam ja u Ocu i da je Otac u meni? Riječi koje vam ja govorim, ne zborim sam od sebe, nego Otac koji prebiva u meni, čini svoje djela. Vjerujte mi da sam ja u Ocu i Otac u meni. Ako li ne, onda vjerujte zbog samih djela. Zaiste, zaiste kažem vam, ko vjeruje u mene, činit će ona djela što ih i ja činim. I veće će od ovih činiti, jer ja idem ke Ocu. I šta god zaišćete u moje ime, to ću učiniti, da se proslavi Otac u Sinu. Šta god zaišćete u moje ime, ja ću učiniti. Ako me ljubite, zapovjedi ćete moje držati. A ja ću moliti Oca i on će vam dati drugoga branitelja, da bude s vama zauvijek, Duha istine. Njega svijet ne može primiti, jer ga ne vidi niti poznaje. Vi ga poznajete, jer kod vas prebiva i u vama će biti. Neću vas ostaviti sirotne, doći ću ke vama. Još malo i svijet me više neće vidjeti, a vi ćete me vidjeti, jer ja živim i vi ćete živjeti. U onaj dan vi ćete spoznati da sam ja u Ocu svojemu, i vi u meni, i ja u vama. Ko ima moje zapovjedi i drži ih, taj mene ljubi. A ko mene ljubi, njega će ljubiti moj Otac, i ja ću ga ljubiti i njemu ću se očitovati. Rekne mu Juda, ne Iskariotski, Gospode, a kako to da ćeš se očitovati nama, a ne svijetu? Odgovori mu Isus, ako me ko ljubi, moju će riječ držati, i moj će ga Otac ljubiti, i ka njemu ćemo doći, i kod njega se nastaniti. Ko ne ljubi mene, moje riječi ne drži, a riječ koju slušate nije moja, nego onoga koji me posla, Oca. To sam vam zborio, dok sam boravio s vama. A branitelj, Duh Sveti, koga će Otac poslati u moje ime, on će vas poučiti svemu i podsjetiti vas na sve što vam ja rekao. Mir vam ostavljam, mir svoj dajem vam. Ne dajem vam kao što svijet daje. Neka se ne uznemirava vaše srce i ne boji. Čuli ste da vam rekao, idem i vratit ću se k vama. Da me ljubite, radovali biste što idem ke Ocu, jer Otac je od mene veći. Rekao sam vam sada, prije nego što se dogodi, da povjerujete kad se dogodi. Neću više s vama mnogo govoriti, jer dolazi knez ovoga svijeta. On protiv mene ne može ništa, ali da bi svijet spoznao da ljubim Oca, ja činim onako kao što mi Otac zapovjedi. Ustanite, hajdmo odavde.